Ovdje ćemo raditi na tekstovima i improvizaciji, u redu? Ali prije svega, naučit ćemo se služiti najvažnijim alatom koji imamo u kazalištu. To je tijelo. I da bi naučili koristiti taj alat, morat ćete se osloboditi svojih predrasuda. Biti autentični, jasno? Također ćete naučiti interpretirati svoje osjećaje. Posve prirodno i iskreno. Uključujući sva osjetila. Nemoguće da ti se sviđa, Ramiro, ozbiljno. Mislim da je to usputno, da će proći. Ne mislim da me neće proći. Čuvajmo dijaloge za poslije, može? Za scenu, u redu? I pošto ste tako puni energije, počnimo odmah s jednom improvizacijom. Molim vas, ustanite i spojite se u parove. Može? U parove, molim vas. Hvala. Bok svima, je li ovo dramska grupa? Zasigurno je. I za idući put, točnost. Ona je sama, zar nije? Što čekate, stanite u par. U redu, idem k njoj. Što ti radiš tu, dostavljačice? Što ti radiš tu? Tko sad koga slijedi? Ja ne slijedim nikoga, ali ne znam što ti planiraš. Bila sam na ovoj grupi prije tebe. Sigurno misliš da sam se upisao da budemo skupa, ali ipak mi nisi toliko važna. To si ti rekao, nisam ništa rekla. Nego, jesi li siguran da je dramska za tebe? Svatko će glumiti onog kraj sebe. Ajmo, vas vojdete prvi. Molim vas naprijed. I... akcija. Što ima, dostavljačice? Samo da znaš, ja sam najveća faca u razredu. A joj, ispričavam se 100 puta što kasnim. Znate, meni je glava stala u oblacima. Obožavam ovu stazu, merak je. Evo rolam pa se poskliznem. Ujoj, ne bazen, u pomoć. Jako dobro. Akcija, reakcija. Spasit ću te, dostavljačice. Najbolji sam plivač na svijetu, ma u kojem svijetu, u galaksiji. U pomoć. Dobro, jako dobro. Pljesak, može? Izvolite. Sljedeći par, molim. Vas dvije. Jam, potpuno sam opčinjena jednim momkom.